Činjenica jest da pandemija COVID-19 imala negativan utjecaj na brojne aspekte gospodarskog života, no ipak imala i neke pozitivne učinke, poput utjecaja na značajno ubrzanje, kao što smo čuli iz prethodnih izlaganja, digitalizacije poslovanja mnogih gospodarskih subjekata, pa tako i financijskih institucija. Što je naravno nužno popratiti pravovremenim i kontinuiranim financijskim obrazovanjem potrošača i zakonskom regulativom. Upravo sam ovo kratko uvodno izlaganje koncipirao u tri segmenta. Prvo je vezano za obrazovanje, odnosno samu financijsku pismenost, čega je Ministarstvo financija nositelj. Drugi dio je ova zakonska regulativa i direktive Europske unije. I treći, možda jedan primjer, najeklatantniji sada, uvođenja zapravo eura kao valute, zakona o euru, u naš sustav monetarni, koji zapravo nosi najveće zamke upravo u zaštiti potrošača. Prvi dio što se tiče financijskog obrazovanja potrošača je važno zbog, kako smo čuli, sve složenijih financijskih proizvoda i usluga u rastućem i sve dinamičnijim financijskim tržištima. Financijska pismenost potrebna je kako bi potrošači mogli lakše donositi utemeljene odluke o financijskim proizvodima i uslugama, te izrađivati osobne ili obiteljske proračune u skladu sa svojim potrebama. Uvodno bih rekao još da je 2015. u Republici Hrvatskoj donesen prvi nacionalni strateški okvir financijske pismenosti potrošača za razdoblje do 2020. Njime su zapravo bili obuhvaćeni građani svih dobnih skupina u Republici Hrvatskoj putem formalnih, neformalnih i informalnih oblika obrazovanja, odnosno učenja. I upravo sa ciljem nastavka kontinuiranog rada u segmentu financijske pismenosti u lipnju 2021. donesen je drugi nacionalni strateški okvir financijske pismenosti potrošača za razdoblje do 2026. godine, kao dokument na kojem će se temeljiti aktivnosti za pojedine ciljane, odnosno četiri ciljane skupine stanovništva, dakle djeca i mladi, odrasli mlađe dobi, osobe radne dobi koje ostvaruju prihode i osobe starije životne dobi. Naravno, kao u svemu, ako želimo ispuniti određene ciljeve, gdje želimo biti, moramo znati gdje jesmo. U tu svrhu provedeno su dva relevantna za to istraživanja. Prvo je bilo 2015. godine u manje više u organizaciji koje je provelo upravo ove navedene institucije koje danas su organizatori ovoga događanja, a drugo koje je provođeno krajem 2019. a predstavljeno krajem 2020. od strane OECD-a. I onda kažu, rezultati mjerenja razine financijske pismenosti u Republici Hrvatskoj pokazuju ukupni blagi porast u odnosu na 2015. Pa je tako prosječna ocjena financijske pismenosti potrošača u RH iznosila 12,3 od ukupno 21 boda, što će reći 59%, što je neko blago povećanje u odnosu na 56% iz 2015.